nam te infrastrukture Hrvatsku stavio na energetsku mapu Europe, činjenica je sljedeća, a to je da je u LNG-u do sada najveći zakupnik u jednoj trećini bila mađarska tvrtka, da je činjenica da Hrvatska sigurno nije postala energetski hub ovog dijela Europe, činjenica je da je to Mađarska. I činjenica je da zapravo u velikim dijelovima energetskim sektorom ne upravljamo mi sami. Iz tog razloga smo i pokrenuli ovo pitanje, jer smatramo da ona politika koju je do sada uspješno PR-ovski pakirao Andrej Plenković, a to je politika doslovno gašenja požara, dovođenja do kriza i onda kao mitigiranja kriza, a niti jednog strateškog i dugoročnog poteza, posebno u sektoru gospodarstva i energetike, nismo vidjeli. Dakle, zbog toga moramo mijenjati smjer, jer u suprotnom ćemo zaista završiti ovo desetljeće potpuno nespremni i na klimatske promjene i izazove koje one donose i na potrebe zelene tranzicije. Znači, još jednom da napomenem, ovo nisu stvari koje će se dogoditi za 10-15 godina. To su stvari koje nam se događaju danas. Posljedice na građane, loša električna infrastruktura koju imamo, ima već danas. Posljedice zbog gubitaka imamo već danas u cijeni struje. Posljedice zbog toga što HEP nije sposoban preuzeti više energije i solara, također imamo već danas, jer građani ne mogu biti energetski neovisni. I onda, kada još k tome dodamo da smo strateške kompanije predali na upravljanje drugim investitorima i da država više nema poluge nad njima, kao što je INA, kao što je Petrokemija. I kada dodamo još na to da iz nepoznatog razloga se hrvatska vlada godinama opire izlasku iz energetske povelje na temelju koje nas MOL tuži, dakle imamo već značajan broj tužbi, i sad ponovno imamo tužbu od MOL-a i mi ponovno, dakle, ne vidimo ni jednu naznaku vlade da izađe iz Energy Chartera. Ponovit ću, izlazak iz ugovora o energetskoj povelji napravila je i Europska unija. Odluka je donesena na vijeću Europske unije krajem prošlog ili početkom ovog mjeseca, ali tako bilo. Prije toga je u travnju parlament donio odluku o izlasku. Znači, Europska unija izlazi. Evo, Slovenija je izašla još prije toga. Poljska je izašla. Njemačka je izašla. Zašto Hrvatska ostaje unutar tog sustava ugovora o energetskoj povelji, gdje nas se samo isključivo može tužiti? Nije da mi možemo tužiti nekog drugog, jer nismo nekakvi veliki investitor okolo po svijetu. A? Tako da, evo, to su ključna pitanja za koje želimo dobiti odgovor i naravno hitno tražimo od vlade da upravo zato što je MOL pokrenuo arbitražni postupak, da preko DORH-a Hrvatska tuži MOL zbog kršenja europskog prava, traži onda po pokretanju tužbe postupak prethodnog pitanja od Europskog suda pravde i da Europski sud pravde još jednom potvrdi da tvrtke iz zemalja članica Europske unije ne mogu tužiti zemlje članice Europske unije.